Zbog golemog interesa, seminari duhovne obnove karizmatičnog svećenika Zlatka Suca od sada se održavaju u Malinskoj. Ovaj vikend okupilo se 500 vjernika, većinom hrvatskih branitelja. Mnogi koji su bili blizu dna sada tvrde da vide izlaz iz tame. Mir u duši, zajednička je težnja vjernika koji su i sa suzom u oku pratili molitve te jasne i ohrabrujuće poruke velečasnog suca. Budite ljudi ovog vremena. Budite načutani. Budite ljudi koji prate određene stvari. Ne dopustite da manipuliraju vama. Budite ljudi koji će imati zdrav kritički stav prema sebi, društvu, obitelji, sredini, prema religiji u konačnici. Govoreći o krizi identiteta, sudac je lako pronašao put do oboljelih od PTSP-a, invalida i njihovih obitelji. Velečasnoga suca nama, ljudima koji smo imali neke probleme, i rat prošli, i familijarni problemi, i njegove riječi znači daju ti veliku neku utjehu, neku mirnoću. Bio sam blizu dna, sad sam se vratio, sad sam drugi čovjek. Osjeća se prisutnost Boga, Duha Svetoga. Uz ljubav, vjeru i oprost često spominjane riječi na sučevim seminarima duhovne obnove bile su da je jedini ispravan i iskren put srca. Ljudi, krenite u život. Krenite punim plućima. Što god u životu radite, radite iz srca, radite čitavim svojim bićem i nećete biti nesretni.